Zdravo, zdravo dragi moj. Dobrodošli natrag na moj kanal. Veliki pozdrav za sve vas. Neki kažu da si hladan, distanciran, dalek umišljen, a ne znaju tvoju stranu priču. Zapravo pun si rana, pun si povrida koji su ti zadali drugi i manji dragi ljudi. I tvoja hladnoća je samo štit. Tvoja distanciranost je zaštita od ljudi koje ne poznaješ. I ljudi koji ne poznaju tebe, prošao si sito i rešeto različitih udaraca izvukao deblji kraj. Gdje god si mogao, i sada znaš da je na kocki otvoriti se i opet biti ono što si bio. Nisi ti hladan, nisi ti distanciran. Oni su hladni, oni su distancirani. Ljudi koji u tebi nisu prepoznali toplu srce i dušu, Želju nježnosti malo, blizine i lijepih riječi. Želio si samo da te neko voli, da neko za tebe brini, a bio si samo. Kratkotrajna epizoda nečijem životnom putu, koja je prestala prije nego što je počela. Pusti sada, neka govori da si hladan. Oni koji te ne poznaju, znaju istinu. I nemoj se predati nikada. Vjeruj u ljubav, uvijek pronađi put. Veliki pozdrav!